E baš nas oće i ovaj petak, znači ova rubrika, sve vam je jasno ljudi, evo Bitcoin je, Bitcoin je pao dolje, kad odemo na koji market kap kad pogledamo, uh, sve se lijepo crveni, sve to ispratilo Bitcoin otprilike, uh, ono, ono što me raduje nar naravno da se ovakve stvari dogode par sati, 12 sati, desetak sati prije nego što se mi bacimo u, u, u shopping, naravno da ću pozvati svakoga od vas koji prati redovito ovu rubriku, čisto da vidim koliko vas je, koliko vas je baš koji pratite svaki petak, stavite jedan jedini like ispod ovog videa, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala. Hvala vam najljepša od srca i nemojte zaboraviti opet dijelimo tangem novčanike. A ako želite bilo gdje u svijetu da vam pošaljemo besplatno tangem novčanik na vašu adresu, o, onda u komentar napišite riječ kriptovalute i onda ćemo u comment picker, neći komentar ćemo izvući i nekom šaljemo tangem novčanik. Bitno je da prokomentirate i da stavite like. Ovako, o, idemo, idemo odmah, idemo odmah, bacamo se na mjenjašnicu Bybit, mjenjašnica Bybit je jedna od deset najvećih i najpopularnijih svjetskih mjenjačnica na ovoj mjenjašnici radim. Ovu rubriku svaki petak kupujem lagano, redovito, tako da ako nemate nalog na minjačnici Bybit, svoj nalog možete napraviti preko linka u opisu ovog videa. Idemo samo baciti oko na, na stanje koje trenutno imam. Bitcoin je i dalje broj 1, XLM je tu. Cardano je broj 3, onda ide Phantom, Ethereum i tako dalje. Danas ćemo malo drugačije, danas ćemo dokupiti nešto što nisam kupovao neko vrijeme, ali eto, došla mi, je, došla mi je želja da danas krenem na jedan ovakav način i zato se odmah prebacujemo na spot trading. I moja prva, moja prva kupovina ljudi će biti EGLD. Ima li itko od vas EGLD? Napišite mi dolje, baš me zanima. Ima li itko od vas EGLD? Ja ću danas staviti 10 dolara. 10 dolara ćemo staviti u EGLD by EGLD, a onda idemo na, treć, na, na drugi po redu, to će biti APE. APE je na popustu svih popusta, ljudi moji, i zato ćemo na APE staviti 10 dolara. Buy APE, buy APE. Moja treća kupovina biti će Ethereum. Na Ethereum danas stavljamo 10 dolara. Idemo, buy Ethereum. Tri kupovine su odrađene, idemo na link. Chainlink link, lagano. 15, tu ćemo staviti 15. Malo idemo jače, idemo malo jače. Razbahatili smo se danas. Buy link, buy. Link smo stavili, imamo još dva. E, ako još niste, a do ovog dijela videa gledate, opalite taj like. Znam da nećete, ali vi koji hoćete imate moj naklon. A, zata, a sada ide Cardano. Ada u SDT. Idemo to. 10 dolara lagano na Cardano. Buy Ada prošlo je i to, idemo dalje. Danas smo ostavili kralja, pred kraj da idemo, nećemo se. Pogledajte ovo zadnje tri kupovine, baš na, odnosno ova današnja i ove ovdje dvije. Baš smo lijepo ga, lijepo smo ga tu hvatali, tako da danas, danas ćemo na Bitcoin staviti 45%, znači ukupne investicije danas ide u kralja, ide u Bitcoin. Pred sam kraj, prije nego što izađete, napomena, imamo super video, danas već je jedan izašao, slobodno ga pogledajte, puno će mi pomoći vaš komentar na tu temu, tako da od srca, eto, ko nije, neka pogleda, neka baci i tamo neki like, neka prokomentira, kako vi gledate na sve to.